U prethodnoj deceniji bila sam svjedok i učesnik velikih promjena, snažnog rasta banke u kojoj sam od njenog početka i grada u kojem već dugo živim. Pivat je postao mjesto u kojem se govori mnogo svjetskih jezika, a Erste banka postala je adresa na koju dolaze Tivčani i stranci kojima je potrebna kvalitetna financijska podrška. Volim interakciju sa ljudima i to što je svaki moj radni dan drugačiji. Rad u užurbanoj tivatskoj filijali prilika je da moje kolege i ja pokažemo energiju i vrijednost Erste banke u Crnoj Gori.